večer, poštovani gledatelji. U ime cijele ekipe Radio Televizije Herceg Bosne želim vam sretan Božić. Slaveći najradosniji kršćanski blagdan trebamo prepoznati sebe, poručio je kardinal Vinko Puljić sa svečane božićne mise u Sarajevskoj katedrali Srca Isusova. Obraćajući se vjernicima, naveo je da Božić izaziva radost jer je čovjek u grijehu unio nered i izgubio osnovni kontakt s Bogom. Želimo slaveći Božić ne pronaći Boga, nego pronaći sebe Božim svijetom. To je dostojanstvo čovjeka. Slobodnog bića, bića koje ima povjerenje u Boga, koje je tu riječ koja je progovorena i očitovana u ljudskom tijelu da je prihvatila. Jer on nije došao vladati, nego s nama živjeti u ljubavi. Zato, kada čestitamo Božić, želimo da postanemo dionici te Božje ljubavi. To je izvor radosti. Kad doživimo Božju ljubav, zato je Božić zdrav. Jer nekako osjećamo da nas Bog grli, da nas Bog voli, da smo Boži miljenici. U prvom redu želim čestiti Božić našoj djeci, koje sve manje ima. Ali želim da ne ukrademo im njihovo djetinjstvo. Tako mi simpatično čuti Papa Franje, kako govori roditeljima. Igrajte se sa svojom djecom. To će reći, budite im blizu. Ne udaljujte djecu od sebe. Naši mladi. Mi smo u društvu skloni sam kritizirati kako ta mladost uvalja. I dobro je kako je odgaja. Zato vama, drage mladi, želim čestiti Božić da pronađete smisao svog života. Upravo upoznajući Isusa, prihvaćujući. Svečana božićna misa služena je u katedrali Svetog Bonaventure u Banja Luci, koju je predvodio biskup Franjo Komarica. Mnogobrojne vjernike pozvao je na mir, slogu i međusobno uvažavanje među narodima u Bosni i Hercegovini. Banjalučki biskup Franjo Komarica poručio je kako se Bog u kojega kršćani vjeruju zove ljubav, a on ih zadužuje da otvore vrata svoga srca za ljubav prema bratu i čovjeku. Radujte se narodi kad čujete glas da se Isus porodi u blažni čas. Draga naša božićna pjesma, vrlo aktualna i ovdje u Banja Luci, i u Bosni i Hercegovini, i u Evropi, po cijelom svijetu, jer Božić je definitivna zapravo odluka Boga da spasi ljudski rod svakog čovjeka i nas ovdje u Banja Luci i u Evropi i bijelce i crnce i bogate i siromašne i svaki čovjek ima pravo na utjelovljenoga Boga, to jest na ljubav Božju. Naš Bog u kojega mi kršćani vjerujemo zove se ljubav i zna zadužuje da to također da otvorimo vrata svoga srca za ljubav. Ne samo prema Bogu ćemo pokazati svoju ljubav, to je kad duži odgovor prema bratu čovjeku. I zato nam nijedan čovjek ne smije biti stranac tuđ i da ga odgurnemo od svoga srca i od svoga stava. Svečanoj božićnoj misiji u Banja Luci nazočili su brojni vjernici. Ističu kako je Božić blagdan mira, radosti i optimizma, ali i dobre volje među svim ljudima. Božićna poruka mir narodu, mir u svijetu, da bude puno zdravlja, radosti, veselja i tome. To je to najosnovnije. Sve najbolje svim ljudima. Mira najviše. Svijet će to. Mir, zdravlje, to da imamo. Ništa drugo. To je najvažnije. To je najveća radost. Hristovo rođenje. Kud će nam bolje biti. A ovako što se tiče sa zdravljem, tu i tamo sam. Kakva je neka vaša poruka Božića? Da budemo svi dobro, svi zdravo, jedni drugima da čestimo, jedni drugima želimo želju najbolje. I jedni i drugi, nema tu razdvajanja, šta znam. Kako meni, tako i vama, i nema. Znam, Bog da ne pomogne svima i gotovo. Bog je u Božićnoj noći donio definitivan mir između neba i zemlje. Nas zaduže da budemo aktivni mirotvorci u našoj obiteljima, u našim komšilucima, u našim gradovima, našim selima, našim biskupijama, našim općinama. Sam gledajte da se Bog postavio. Zato vam zahvaljujem i svima vama koji želite čuti od mene što ja mislim o tome, da se i vi pridružujete svim onima koji
se trude da znaju shvatiti bit Božića, a to je da je Božić veliki Božji dar za nas, da je veliki izazov za nas i da je veliko zaduženje za nas svi koji ga slavimo, bilo po novom kalendaru, kao danas mi katolici, ili po starom kalendaru, nakon 13 dana, evo i naša braća pravoslavci. Svima želimo svega srca i katolicima danas čestit Božić, Sveto Isusovo porođenje i braći pravoslavnima i katolicima koji slavi za 13 dana. Hristos se rodi, uistinu se rodi. Biskup Komarica pozvao je vjernike da pokažu kako nose Božić u svom srcu, te da se raduju na današnji najradosniji dan rođenja Gospodnjeg i da je podijele s drugima. A Božić se u svim crkvama tradicionalno dočekuje misama polnoćkama. U Mostarskoj katedrali Marije Majke Crkve polnoćku je služio biskup Ratko Perić, koji je u svojoj propovjedi poručio kako je i Isusova obitelj bila emigrantska. Međutim, istodobno ističe kako današnje emigracije imaju drukčije motive, a katolike je pozvao na očuvanje vjere i domovine. Velik broj vjernika okupio se na misi polnoćki u Mostarskoj katedrali. Vjernici ističu kako je ovo blagdan mira i ljubavi. Mir. Mir i opet mir. Kako ćete ga provesti? U obitelji sa svojim najbližim, sa onima kojima dijelim i radost i sreću ih. To je to. A najveći kršćanski blagdan. Kako ste se pripremali? Pa kroz ispovijed, kroz mise, zvornice i tako. Kako ćete ga provesti? Sa obitelji. Za nas je to najveći kršćanski blagdan i za mene i moju obitelj i sve nas. Pripremali smo se dugo, napokon smo sve uspjeli, zadovoljni smo, sretni smo. Danas smo došli i na svetu misu i da uživamo zajedno, da proslavimo zajedno. Kako ćete provesti ovaj blagdan? Provest ćemo ga u krugu obitelji kao i do sada. Imat ćemo svoje starinske običaje, malo sa nekim i novim običajem, novim mladim članovima, uglavnom u okrilju obitelji. A što je misa polnoćka te što se s njom slavi, pitali smo župnog vikara Mostarske katedrale, don Davora Berzovskog. U ovoj svetoj božićnoj noći, svetom misom polnoćkom, crkva slavi onaj radosni trenutak kada je Isus Krist, spasitelj svijeta, došao na svijet i rodio se kako bi nam omogućio svoju blizinu i kako bi pali svijet pomirio sa sobom. Sveti Ivan Apostol u svome evanđelju opisuje jednom lijepom rečenicom taj radosni trenutak, svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakoga čovjeka, dođe na svijet. Isus kada dođe na ovaj svijet i njegova obitelj bijašu emigranti, navodi biskup Perić, te ističe razliku između tadašnjih i ovih današnjih migracija. Današnje migracije imaju drugačije socijalne oznake, masovne pripreme, političke pozive, religijske namjere, mijenjanje struktura u državi i u društvu. Mi moramo evanđelski pomoći svakoga potrebnika, putnika primiti, stranca ugostiti, bolesnika liječiti, kao što znamo prema onim dijelima, tjelesnim dijelima milosrđa, ali svoju kršćansku vjeru njegovati i domovinu čuvati. Amen. Nakon mise polnoćke upriličeno je čestitanje Božića od strane svećenika biskupu Periću, a isto to za vjernike održano i danas nakon završetka pučke mise koji je predvodio mjesni biskup Ratko Perić. Mise polnoćke služene su i u crkvama diljem središnje Bosne. Vjernici su do posljednjeg mjesta ispunili crkvu Svetog Ante Padovanskog u Busovači, kao i crkvu Presvetog Trojstva u Novom Travniku, gdje je polnoćku predvodio župnik don Ante Ledić. Noće će se sa svih strana, mnogi putevima, sliti milijuni obočasnika i vjerika. I ovih dana su mnogi naši putevi, granični prilazi, bili zakračeni automobilima, jer su milijuni raseljeni, izbjegli, prognani, vraćali se svojim domovima da u krugu svoje obitelji proslave
najradosnijih blagdana, blagdana Isusa Božjega. Kako je to divno imati osjećaj da nisi sam. Jer noćas cijela evanđeljska odzvanja Božićnim pjesmama i to nebeskih i anđelskih slava Bogu na visini, a mir ljudima dobre volje. Kako je divno znati da je s nama i nebo. Tko može biti sretni, veseli, radosni i u srcu ispunjeni kad znamo da zajedno ova kupa zemljska preko 2 milijarde kršćana slavi rođendan svoga Krista Spasitelja, ali ne samo svoga, nego i svih onih koji ga priznaju. Kao Krista Spasitelja, Božjega Sina iz Nazareta, Isusa. Danas možda kod nas, ovako kad se malo čuje i sluša narod, postoji različiti strahova, ali čini mi se jedan vlada u zadnje vrijeme, a to je strah do budućnosti. Roditelji se boje za svoje djecu. Roditelji se boje i rađati djecu, jer ne znaju što ih sutra čeka. Mladi se boje za svoju budućnost, jer uistinu taj strah je i obrana. Potrudiš se kao mlad, nešto završiš, da nešto ostvariš u svoje 20 ili 25 godine i onda možeš isti taj broj godina ostati ovdje, ništa se neće dogoditi. Pa mnogi odlaze odavde. Mnogi odlaze tražeći svoju perspektivu i ne samo da odlaze, nego su mnogi već i odlaze. Bojimo se i za svoje različite projekte. Imamo i mi sve ifrake. Nemamo ni podlaga i realno nas hvata strah. Imamo mi svoje političke projekte i bojimo se za njih, možemo li ih ostvariti ili ne možemo. Bojimo se također i smijemo li ih ostvariti ili ne smijemo. Recimo također da u nama postoji jedan osobni strah od svih ljudi, a to je strah od konačnosti ili strah od smrti. A i to je jedan strah za budućnost. Ja tu vama ne mogu istinu ništa reći. Mogu vas samo pozvati na jedno pitanje. Je li moguće da slava ili svjetlo ove slave obasja naše roditelje koji se boje za svoju djecu i da osjete ipak nadještaj vjeru? Je li moguće da ovo svjetlo slave koje je evanđelje ovdje donosi obasja i naše mlade, da se okrenu i krenu Bogu poput pastira, bez obzira koga si A večernju svetu misu u Bazilici Svetog Petra u Vatikanu predvodio je Papa Franjo, poručivši da se čini dobro čak i onda kada drugi prema nama to nisu. Vjernike je pozvao da ne dopuste da ih propusti crkve odvrate od prihvaćanja Božje ljubavi. Praćen pjesmom zbora, Papa je u Vatikanu otkrio kip prizora rođenja Isusa, rekavši da je njegovo rođenje podsjetnik na bezuvjetnu Božju ljubav. Fokus propovjedi stavio je kao i obično na duhovno i osobno značenje noći u kojoj je u Betlehemu rođen Isus. Natale ci ricorda che Dio continua ad amare ogni uomo. Ne čekajmo svoje susjede da budu dobri prema nama prije nego mi budemo dobri prema njima. Ne čekajmo crkvu da bude savršena prije nego joj uzvratimo ljubav. Ne čekajmo poštovanje drugih prije nego što im služimo. Voditi život kao dar drugima najbolji je način da promijenimo svijet i zahvalimo Bogu na načinu na koji voli sve, čak i najgore među nama. Možete imati pogrešne ideje, možda ste sve upropastili, ali Bog vas i dalje voli. Koliko često mislimo da je Bog dobar ako smo mi dobri i da nas kažnjava ako smo zli, ali On nije takav.
Razmišljajmo o djetetu i neka nas obuzme njegova nježna ljubav. Onda više nećemo imati izgovora da ne dopustimo da nas on voli. Što god da pođe krivo u našim životima, što god da u crkvi ne funkcionira, kakvi god problemi da postoje u svijetu, to više neće biti izgovor. To će postati drugorazredno jer pred Isusovom prevelikom ljubavlju, čistom blagošću i blizinom više nemamo izgovora. Danas, na sami dan Božića, papa je s balkona crkve Svetog Petra uputio svoju tradicionalnu poruku u gradu i svijetu, Urbi et Orbi, kojom kršćanima diljem svijeta šalje blagoslovi i čestita im Božić. Papina poruka bila je puna nade, naglašavajući kako je Isusovo srce jače od mraka u ljudskim srcima. Narod koji je hodio u tami svjetlost vidje veliku. Drage braćo i sestre, sretan vam Božić. Iz krila majke crkve noćas se iznova rodio Božji sin koji je postao čovjekom. Njegovo je ime Isus, što znači Bog spašava. Otac, vječna i beskonačna ljubav, poslao ga je u svijet, ne da bi ga osudio, nego kako bi ga spasio. Otac ga je dao s beskrajnim milosrđem, dao ga je za sve i dao ga je za uvijek. A on se rodio poput malog plamička u tami i noćnoj studeni. To dijete, rođeno od djevice Marije, utjelovljena je Božja riječ. U ljudskim srcima postoje tmine, ali Kristovo svjetlo je jače od njih. Tmine postoje i u međuljudskim odnosima, u obitelji i društvu, ali svjetlo Kristovo je jače. Neka Krist bude svjetlost za brojnu djecu koja trpe zbog rata i sukoba na Bliskom istoku i drugim zemljama diljem svijeta. Neka bude utjeha ljubljenom narodu Sirije koji još uvijek ne vidi kraj sukobima. Neka uzdrma savjest svih ljudi dobre volje, nek nadahne vladajuće i međunarodnu zajednicu kako bi pronašli rješenja koja će jamčiti sigurnost i miran suživot naroda te regije. Papa je poželio mir svetoj zemlji, a dotaknuo se i Iraka pogođenog socijalnim napetostima, te Jemena u kojem nema rješenja humanitarnoj krizi. Također je pozvao i na rješenje socijalnih i političkih nemira u Latinskoj Americi i sukoba u Africi. Priprema za Božić za mnoge je nezamisliva bez izrade jaslica. Među njima je i mlada Mirjana Franković iz Kiseljaka, koja svake godine pušta mašti na volju i uvijek kreira drugačije jaslice. Susret s njom značio je zabilježiti pravu božićnu priču, jer umjesto da ode kod brata u Švicarsku gdje je i odrasla, ona sa suprugom gradi život u svom zavičaju baveći se nimalo laganim poslom, uzgojem krava i bikova bodača. Unatoč tome što je naporno napose ljeti, podvlači kako svoj život nikada ne bi mijenjala. Pred otajstvom Isusova rođenja u štalici treba klečati svaki dan, jer to je nadahnuće, oslonac utjeha, to vjernika podsjeća na snagu, ali i krhkost života. Blago svjedoči kako čovjek ništa na drugi svijet ne nosi, a može samo iza sebe ostaviti tragove dobrote. Slično razmišlja i mlada Mirjana Franković, koja od djetinjstva voli sama izrađivati jaslice. Pa, evo, ja sam vjernik i smatram Božić jedan poseban period u godini. Normalno svaki dan se treba moliti, zahvaljivati Bogu na svemu što se ima i treba biti skroman i ipak zahvalan sa svime. Nek se živo i zdravo ostalo, s istu stekni, naravno, sve dobra volja i trud i tako. Evo, iza mene ovdje štalica, jaslice posebno prikazujem za maloga Isusa. Znači, Božić kao Božić, sve to lijepo nakiti. Ja prva volim dekoracije i kiti sve. Ali vjerujte, ako nemam jaslica, meni je Božić. To je mene što, ne znam, najdraže što napravim za Božić. Mada mi svi kažu kako imaš i živce i volju toliko, što bez veze se teretiš. Ali ovo je meni nešto posebno. Ja uživam u ovom, jest da nije lako, danima se tu i pravi i sprema. Mirjana svoje jaslice uglavnom radi kasno na večer, jer preko dana, ravnopravno sa suprugom Vijekom, radi na njihovoj farmi krava i bikova bodača. Evo, malo prije vam baš govorim, ovih 10 dana, ne znam, sam 15 sati spavala. Jednostavno, ne može se sve stići, preko dana su druge obaveze. E onda tek na večer, kad se dođe kuć, sve završi, kad muž zaspe, drugačije ne mogu, e onda to polako i pravim i tako. Dobro, koliko zahtjeva rad na farmi i što vi konkretno radite? Jel možete nešto raditi tamo? Pa normalno, može se svašta. Možda ajmo reći baš neke teške stvari koje ja lično ne mogu podići, to je. A sve ostalo radimo skupa.
Znači li to i čistite i sve? Normalno, aj, to je najmanji problem. Danas dan imamo sad 22 trenutno, hvala Bogu. Nešto smo nedavno i prodali, tako to uvijek ide. Nešto se proda, nešto se kupi, nešto se oteli, eto svakako. Dobro, malo je teško spojiti vas kad vas čovjek gleda tako nježnu, lijepu, milu sa farmom bikova, ali to je život. Pa iskreno, toliko ljudi je me reklo, koji mene, na primjer, lično ne poznao, ma ne vjerujem da ti to radiš, kao to se sam tako priča. Vjerujte, ne znam, ne mogu ja to pisati riječima, ja sam toliko ispunjena i sretna kad sam za svojim životinjama. U današnje vrijeme malo to jest, posao koja mora reći će više svijeta izbjegavati, ono, to je malo seoski prljavo, čuje se kako bi opisao, danas dan je bitnije malo sreće, živite neki tako ljepši život, mada mene to ne ispunjava. Ja isto žensko sam i kad negdje idem, volim se sred, takva sam, ali u mene kad se radi, ja to ne gledam. Hoću biti prljava, hoću biti vakanaka, i to meni svejedno, će mene neko vidjeti tako u čizmama do ovdje, blatnjava, ništa nam to ne znači. Ja hoću da sam ja ovdje ispunjena. Ovo je lijepa božićna zapravo priča koja svjedoči da se može ako se nešto voli i ako se spremno zapeti. Tako. Da se može ovdje živjeti. Baš tako. Ja isto smatram da je ovdje baš lak život, na neki način i nije. Mislim, treba se ovdje i boriti, truditi, ima to svoje, malo je država u nekim stvarima i ne pomaže ljudima i tako. Nama kažu, blago vam uzmete poticaj, mi nikad nismo dobili poticaj. Ali ne držim to zbog tog. Mi to držimo iz ljubav, pa Bože mu, evo, dobro je, živi se. Mirjanino razmišljanje o životu je i lijepa božićna poruka i čestitka svim ljudima dobre volje. Kažem, treba se svaki dan zahvaliti Bogu. Nije bitno koje se vjeri. Mislim, tako ja to gledam. Prvenstveno, svako ko vjeri u Boga za mene dobar čovjek. Jer kogod vjeri u Boga neće činiti loše stvari. Mislim da svaka vjera uvijek te uči dobrome. I tako, uzdaj se u Boga, svaki dan se zahvali za svaki novi dan, za svoju obitelj. To je za mene ključ sreći u životu. Hvala vam najljepše. Hvala vama. Iz Sarajeva jutros prema Draču u Albaniji krenulo 14 kamiona s humanitarnom pomoći stanovnicima toga grada nakon razornog potresa. U kamionima se nalaze madraci, higijenske potrepštine, prehrambeni proizvodi i građevinski materijal. Prvi dana je odziv bio veliki, a onda kako je vrijeme prolazilo, naravno, kod svakih drugih akcija, projekata, to je išlo slabije, ali opet smo došli do tih nekih 300 tona pomoći. U početnom periodu zahtjevi su bili za hranom, dušecima, garderobom, tim nekim stvarima, čak i šatorima. Međutim, kasnije je došlo do promjene i dobili smo informaciju, dakle, iz Albanije. Konstantno smo bili na vezi sa kriznim štabom u Draču, gdje smo dobili informacije da im je najneophodniji građevinski materijal. Tako da smo onda fokus sa hrane koji je bio u početnoj dakle, fazi prebacili na građevinski materijal. Tako da od ovih 300 tona pomoći koji šaljemo, dakle 14 šlepera, oko 270 tona je građevinskog materijala, a ostalo je hrana, dušeci i pelene. Velika zahvalnost ide svim građanima Sarajeva i građanima Federacije Bosne i Hercegovine. Mene su kontaktirali iz svih gradova Federacije Bosne i Hercegovine od opštinskih načelnika grada Sarajeva, Mostara, Bihaća, Cazina, Zenice, izrazili spremnost na koji način mogu pomoći stradalom stanovništvu u Albaniji od razornog zemljotresa. Ja sam i sve njih upućivan na pomoziba. Ovo je jedan od najvećih konvoja humanitarne pomoći koje ovoga tipa, ove vrste, ide uopšte nakon zemljotresa u Albaniji. Jedan ogroman konvoj preko, znači, 14 velikih šlepera sa 300 tona građevinskog i drugog, i prehrambenog i druge pomoći. Muška rukometna reprezentacija BiH u ponedjeljak se okupila na Iliđi, gdje će obaviti prvi dio priprema za nastup na Europskom prvenstvu koje će se od 9. do 26. siječnja održati u Švedskoj, Norveškoj i Austriji.
Prema riječima izbornika Bilala Šumana, neizvjesnost oko nastupa reprezentacije zbog nedostatka financijskih sredstava nije se odrazila na atmosferu u ekipi i motivaciju igrača. 24 igrača na ove pripreme, 22 igrača će da dođu, odnosno dva igrača iz Bundeslige. Oni završavaju tek 29. decembra Bundesligu. Znači to je Burić i Perić koji će se naknadno priključiti. I imamo jednu povredu Tomislava Nujića. Znači ovdje 21 igrač je na treningu, pa ćemo vidjeti kako to izgleda. U toj drugom dijelu faze priprema u Hrvatskoj priključuje nam se i ovi igrači iz Bundeslige. Tako da ćemo vidjeti koji je to 18 koji putuje za Norvešku. Naravno, znači i za ove sve momke koji su tu i neki su 18, 15, 14 godina, mislim da je to i za njih jedna velika stvar, naročito evo ima tu i mladi momaka. Mislim, kao što sam na početku i prije 3 godine pričao, mislim da Bosna i Hercegovina ima jednu selekciju koja može da bude stalni učesnik velikih takmičenja, to je Evropsko svjetsko prvenstvo. Evo, Bože moj, evo, plasirali smo se na ovo Evropsko, u junu mjesecu nas očekuje ovaj baraž za svjetsko prvenstvo, znači imamo jednu veliku šansu da napravimo jedan taj kontinuitet gdje ćemo biti učesnici maltene svake godine Evropskog svjetskog prvenstva i naravno to nam je cilj, na tome ćemo da radimo i to je to. Mi trošiti riječi na njih, opet kažem suvišno, znači imamo svjetske olimpijske evropske prvake, imamo vice prvake svijeta, imamo jedan Portugal u jednoj ogromnoj ekspansiji, znači tri odlične selekcije. Opet ja kažem, ima mnogo stvari koje mi ovdje treba da uradimo, vidjet ćemo kako to izgleda na evropskom prvenstvu. Ja znam da smo po tim evropskim medijima da smo mi totalni outsideri, ali Bože moj, vidjet ćemo kako izgleda. Meni je važno da ove stvari ovdje koje budemo radili, koje budemo dogovarali, da to prenesemo tada 10. januara protiv Norveške, da vidimo kako će to sve da izgleda. Mi nemamo, da kažemo, jedan taj mnogo toga da izgubimo. Imamo, možemo samo da napravimo jedno iznenađenje, jedno veliko iznenađenje. Naravno, sigurno znam da će biti te i volje i želje kod igrača. Motiva ima svega. Vidjet ćemo na kraju ko je bolji. Pobjedit će, Bože moj, svaka dva boda, odnosno bod na evropskom prvenstvu bi nam značilo mnogo. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje na drugi dan Božića. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na pažnji, želim vam ugodnu ovu blagdansku noć.